Hvaljen Isus i Marija, dragi slušatelji Radio Marije, s vama je pater Hrvoje Mravak, Isusovac, učitelj Isusovačkih novaka. I evo ove godine mi je pripala zadovoljstvo i čast da vam dajem dakle, ove adventske radio duhovne vježbe koje sam nekako naslovio spoznaj samoga sebe i svijet oko sebe naslučujući uskrslu ljubav. U današnjem drugom danu duhovnih vježbi već smo prošli tri razmatranja i opet slobodno ostane kako god treba. Gdje god se osjetili neke pokrete, Ignacije kaže, ili suhoće, ili utjehe, znači neke radosti, neke privlačnosti, nekog života, tu ostanite, nemojte žuriti dalje. Tako se obavljaju duhovne vježbe. Ako vas Duh Boži zove dalje, odnosno ako vidite da ste već istrpili, napili se na ovim milostima prije, onda dobrodošli u ovo četvrto razmatranje današnjeg dana, koje zapravo je pravo adventsko i božićno razmatranje, a to je zapravo kontemplacija Ignacija Lojloskog o utjelovljenju i rođenju Isusovo. U prethodnom razmatranju razmatrali smo o kraljevstvu Kristovu, koje je neki način započelo, ili možemo reći katapultiralo nas prema toj dinamici nasljedovanja Krista. A nasljedovanje Krista, kao što je jednom lijepo rekao i sveti Ivan Pavao II, znači prije svega sjediti uz Isusove noge. I u ovom drugom tijelu duhovnih vježbi i cijelom zapravo mi prolazimo u evanđelja, pratimo Isusa. I iznutra kušamo njegov način života, njegove vrijednosti, njegovo srce, njegovo tijelo, njegovu dušu. U kontemplaciju, utjelovljenju i rođenju Isusovom prije svega promatramo Isusa koji
čitavog sebe daje za čovjeka. Promatramo Isusa malenog, Isusa poniznog, Isusa koji još već od malena podnosi napore da bi meni donio život. I milost ovog cijelog drugog tjedna, posebno ovog razmatranja koje ćemo sad imati, odnosno kontemplaciju, je milost u opet unutarnje spoznaje srca moga gospodina koji je za mene postao čovjek. Dakle, spoznaje Isusa koji je za mene postao čovjek. Što znači ta unutarnja spoznaja? Dakle, mi zapravo želimo ući u to da moje srce osjeća Isusa. Na primjer, imam unutarnju spoznaju svog prijatelja i znam što voli. Recimo, ako mi je to neki bliski prijatelj ili prijateljica, ja ću najvjerojatnije puno lakše znati šta kupiti osobi za rođendan. A onaj koji mu je poznanik neće znati, pa će pitati mene, čuj, ti si blizak s njim, šta bi njemu trebalo, šta on voli. E vidite, to je unutarnja spoznaja. Nije toliko bitan i poklon koliko ti znaš šta osoba voli, šta joj smeta i tako dalje. Ta milost unutarnje spoznaje se, to nije milost jednog trenutka, nego to je opet proces razvijanja i njegovanja odnosa. Zato taj drugi tjedan duhovnih vježbi, inače u velikim duhovnim vježbama koje traju 30 dana, otprilike, je najduži tjedan gdje ja upijam Isusovo srce, Isusov način. Ignacije nas dakle time želi učiti kako pristupiti Isusu, zašto? Da ga ljubim više i da ga nasjedujem. Dakle, želi zapaliti tu vatru ljubavi prema Isusu, prema Bogu. I u ovom drugom tjednu, a posebno u ovim razmatranjima o utjelovljenju i rođenju Isusovom, naš kontakt s Bogom je kroz Isusovu ljudskost. Znači, iznutra promatram Isusa čovjeka. Pozvani smo ući u intimu, u odnos s Isusovom ljudskošću, čovještvom, kako bi se i moja ljudskost razvila do punine, kako bi u meni zaživjela ta Božja slika, ono božansko u meni. Svako sve to emisiji, možda vam je to nerazumljiv dio svećeni, govori po Kristu, s Kristom i u Kristu. Kroz Isusovu ljudskost, tebi Bogu, Otcu svemogućemu, dajem slavu. Kao što Isus svakom svojom egzistencijom, svakom stanicom bio slava Božja. Svako ljudsko biće je iskra te Božje ljubavi na zemlji. I što bliže dođemo gospodinu, kroz ovo intimno kontempliranje Isusa u evanđeljima, mi ćemo sve jasnije moći odgovoriti na pitanje tko si ti gospodine, kakav si, da nisi sudac, nisi policajac koji me lupa po glavi itd. I sve više ću spoznavati tko sam ja u svjetlu te ljubavi. I to je iskustvo svetog Ignacija Lojolskog, koji on ima u Manrezi, gdje je zapravo se dogodilo njegovo obraćenje koje smo, evo, mi Isovci, naši suradnici i drugi ljudi slavili protekle 2 godine. Ignac je jednostavno doživio u toj Manrezi, nakon teških iskustava, unutarnjih skrupula i tako dalje, da ga je Bog oslobodio i da je tu rođen u očevu zagrljaju, kao onaj izgubljeni sin iz evanđelja. I da bi taj odnos rastao, Sveti Ignacije nam sada, a ja vama, uvodi nam novi način molitve. A to je način molitve koji se zove Ignacijevska kontemplacija. I upravo kontemplacija u tjelovljenju i rođenju je onaj klasičan primjer Ignacijeve kontemplacije. Koja je svrha te kontemplacije? Da zajedno budemo uključeni u mašti i u srcu. U prvom tjednu duhovnih vježbi, kad smo razmatrali o grijehu i svem onom drugome, naglasak je bio na meditiranju, razmišljanju, promišljanju, ali i kroz to meditiranje ulazim u razgovor s Isusom. Kontemplacija je više naglasak na mašti, na pasivnosti, na promatranju i sudjelovanju u scenama evanđelja. Kontemplacija i mašta prava u tom smislu nisu fantazija. Fantazija je mašta koja nema kontakta sa mojim srcem, sa autentičnim dijelom mene. Naprimjer, studiram, učim, i onda bi misli zuja, lutam, sad bi bio na moru, sad bi ovdje, sad bi ondje. Dakle, to je fantaziranje, jer nije povezano sa stvarnošću moga srca. A kontemplacija je povezivanje, dakle, mašte, i ta mašta ima neki utjecaj
na moje unutarnje pokrete, dakle na moju nutrinu, na moje srce, na moje osjećaje, na moja raspoloženja, moja stanje. I promatrajući, na primjer, neku scenu evanđelja, a evanđelje o sveto pismo je uvijek ta neka istina na kojoj sve temeljimo. Dakle, bilo da je riječ o prispodobi, bilo da je riječ o Isusovoj pouci, bilo da je riječ o stvarnom događaju. Dakle, mi temeljimo na tom duhu kojim crkva tumači evanđelja, naša, možemo reći, maštanja ili kontemplacije. Samo kratko teoretski ću vam reći, teoretski praktično, kako se odvija jedna klasična kontemplacija i zatim ćemo odmah krenuti u praksu. Prije svega, dok čitam, recimo uzimam jedan odlomak iz evanđelja. Ovdje će biti odlomak o utjelovljenju, dakle iz Lukinog evanđelja, Isusovom rođenju. Dakle, dok ja čitam taj odlomak, ja već gledam, osjećam promjene u svome srcu. Jel? Naglasak je uvijek na osobi Isusovoj, na njegovom životu. I to ne u smislu da ja sad primjenjujem, promatram Isusa, pa primjenjujem na sebe ono što vidim u njemu. To je samo izvensko nasljedovanje, koje nema dugotrajni plod. Ne, ja promatram Isusa i tamo gdje sam dirnut, ulazim u odnos s njime. I promjena dolazi automatski. Ne odmah, nego samim time što ja bivam s njime, što ga promatram, Bog u meni čini promjenu. Samo treba biti strpljiv. Dakle, prvo, u kontemplaciji čitam tekst koji sam odabrao naglas. I kad sam ga pročitao jedan put, dva puta, tri puta, koliko treba da se udomaćim u njemu, zatim ostajem u tišini i čekam da me Isus pozove u kontemplaciju. Isus to može činiti preko nekoga pitanja iz tog evanđelja, na primjer, želiš li doći sa mnom, na primjer u Jerihon, želiš li poći sa mnom na križ i tako dalje. Evo. Kada sam doživio da me Isus poziva, ja ulazim u kontemplaciju i promatram tu scenu, kao da gledam neki film, ali u svojoj mašti. Evo. Promatram osobe koje su tamo, kakve su. Stavljam sebe u tu scenu. Razgovaram s tim osobama, pitam recimo slijepog Bartimea kako je to biti slijep, šta mu je u srcu. Pitam Zakeja kako je to biti na grani, kako je to biti odbačen od svojih. Evo, i puštam da mi ti ljudi govore. Mogu ja naravno promatrati prirodu oko sebe i tako dalje. Evo, ali ovo je srž. I nakon toga puštam da mašta teče. Evo, stavljam sebe tamo gdje Duh Sveti me stavlja u toj sceni. Veliki neprijatelj mašte u ovom smislu i predanja je kontrola. Kontrola dolazi iz unutarnjih nesigurnosti i zidova. I onda se bojim pustiti. Ja moram sve kontrolirati. Onda sam samo u glavi. Evo. Moli za milost predanja. Evo. I kad sam ja razgovarao s tim nekim osobama iz scene, onda se ja malo povlačim i puštam Isusa da se scena odvija kako je u evanđelju. Zamišljam kako Isus dolazi, razgovara, šuti, priča, djeluje s tim osobama. Evo. I onda u svom srcu osluškujem gdje mene dira to što gledam u mašti. Ili me dira Isusovo milosrđe, ili me dirnula Isusova ozbiljnost, ili velikodušnost određene osobe u evanđelju, i tako dalje. I na kraju ja opet ostajem sam s Isusom i razgovaram s njime kao prijatelj s prijateljem o onome gdje sam dirnut. Bilo da tu osjećam neke otpore u sebi, a Bog me poziva na primjer na velikodušno darivanje, bilo da osjećam neku utjehu, neku privlačnost i onda o tome govorim s Isusom. Kad kažemo govor, to ne znači nužno pričanje, nego slušanje, može biti neka gesta, evo, tamo gdje me, kako me Duh Boži potiče. Ali uvijek pasivnije i osluškujući. Evo. I na kraju u osvrtu skupljam sve što se događalo u meni dok sam bio s Isusom, što se događalo u mome srcu za cijelo to vrijeme i to si zapišem jedne dvije rečenice i onda u sljedećem razmatranju, ako me nešto dotaklo, proizvelo tu neku utjehu ili suhoću, vraćam se na to. Vraćam se na ono što je Isus u meni probudio. I ostajem s time. Evo par primjera. S čime ostajem? Na primjer, s jakim osjećajem suosjećanja koje sam doživio prema nekome. Ili s nekim osjećajem vedrine. Na to se vraćam. I kad se vraćam na te takozvane utjehe, ili konzolacije, ako hoćete stručno,
ja malo pomalo bivam preobražen u, na primjer, suosjećajnu osobu, u slobodniju osobu i moj odnos s gospodinom jednostavno raste. A zašto je to tako? Zašto je to već sjeme suosjećanja, sjeme slobode, sjeme ljubavi, vrijednosti, požrtvovnosti već je posijano u mom srcu. Bog je to u mom začeću posijao u krštenju. To je ta slika Božja u meni. Trebamo stati u kontaktu samo s time, pojednostavniti svoju molitvu i pustiti da raste. Evo vam još jedan konkretni primjer. Na primjer, doživio sam u nekom razmatranju, kontemplaciji, da sam bio s Isusom i da mi Isus pozvao da mu pružim ruku ili da mi on pružio ruku. U meni se pojavio strah, otpor tome. E, onda se baš u ponavljanju razmatranja vraćam tom događaju, tom strahu, Isusu koji me poziva i ostajem s tim. I puštam da me on preobrazi iznutra u svoga učenika. Gdje će me to odvesti, ne znam, ali će mi donijeti život, slobodu. I to je ta mudrost. Dakle, ako smo površni, ako se bojimo suočiti s nečim, ako idemo bez Boga, onda ćemo ići samo iz vježbe u vježbu, samo gomilat druge vježbe, ali to nije ovaj način na koji se duhovne vježbe obavljaju. Treba vidjeti gdje sam dirnut i tu ostati. I automatski Bog u meni nešto čini. I ako ste vi sad ovdje u ovom drugom tjednu, drugom danu ovih duhovnih vježbi, vi spadate u one vježbatelje koji žele više i koji žele možda čuti Isusov poziv da nadiđu one otpore nekom njegovom pozivu. Na primjer, da budemo slobodni. Toliko o kontemplaciji, toliko o ovom drugom tijelu duhovnih vježbi. Sad idemo u praksu. Idemo u tipične dvije ignacijevske kontemplacije o utjelovljenju i rođenju Isusova. One se nalaze u knjižici duhovne vježbe od broja 101 do 109 utjelovljenje, a Isusovo rođenje od 110 do broja 117. Dakle, naravno da se ova kontemplacije baziraju i temeljem na evanđelju. Utjelovljenje se nalazi prije svega u Lukinom evanđelju, prvo poglavlje od 26. do 38. retka, a Isusovo rođenje, između ostaloga, i u Lukinom evanđelju, drugo poglavlje, prvih 10 redaka. I dalje. Pa krenimo. Na početku molimo za milost. Milost unutarnje spoznaje moga gospodina koji je za mene postao čovjekom. Prije svega spoznaje njegove ljubavi zbog koje je došao na ovaj svijet, spoznaje njegovog siromaštva, njegove malenosti, njegovoga napora. Molim gospodina, mogu si posvijestiti da je gospodin radostan, što ja ovdje sada želim razmatrati ova tajstva i da me poziva da krenem s njim. Hoćeš li poći za mnom, kao da ti dijete Isus sada govori? I ako je tvoj odgovor, slobodno uzmite si više vremena za ovo, ako je tvoj odgovor da želiš poći, na Sveti Ignacije na početku kaže da dozoveš u svoje pamćenje, u svoju svijest, u svoju maštu, povijest svega onog u svijetu što je bilo prije ovog njegovog utjelovljenja. A to je da promatram presveto trojstvo. Oca koji je ljubav, Sina koji je ljubav, Duha Svetog koji je ljubav. I oni u svojoj ljubavi, presveto trojstvo, promatraju cijeli svijet. Danas je nama to lako predstaviti, jer poznate su nam i kompjuterske i druge slike, kao da gledamo kuglu zemaljsku od uzgora. I ta kugla zemaljska, zamišljam u svojoj mašti, puna je ljudi, promatram ih. I ti ljudi su silazili upakao većina prije Isusovog dolaska. Zašto? Jer su se međusobno ubijali, međusobno su se vrijeđali, ratovali i tako dalje, da ne idemo u detalje. Umirali su ljudi u grijesima. I sveto trojstvo u svom milosrđu ne želi potopiti zemlju kao onaj
priči o Noji, nego odlučuje spasiti ljudski rod. Odlučuje spasiti one koje je u ljubavi stvorio i za ljubav ih je stvorio. I na koji način oni to odlučuju? Tako da šalju Gospi anđela Gabriela. Promatram Svetog Trojstva, ga promatraju svijet, uzimam si koliko god potrebno vremena i taj konačni, ajmo reći, proizvod pod navodnicima ili plod te ljubavi, te želje da se spasi ljudski rod je vrlo jednostavan. Kao možemo zoomirati kako anđeo biva Gabriel odaslan u jednu Palestinu, u Galileju, u Nazaret. I u Nazaretu naglasak je na jednoj kući, jednostavnoj. Kakva je ta kuća? Kamena, zemljana, i tamo se nalazi jedna djevojka koja se zove Marija. I promatram Gospu i anđela koji je pozdravlja, promatram njihovu neznatnost, poniznost, vjeru u Božje obećanje, Božji glas, usprko svemu. Situacija je kao današnja u svijetu. Puno je tjeskobe. Puno potresa se događalo u zadnjih nekoliko godina. I mediji su puni toga. Ljudi su puni tjeskobe. Boje se svega. Potresa, bolesti, korone. Boje se raznih teorija zavjera, rata, bomba. I ono vrijeme je bilo slično. I još gore. I Bog nas ne upućuje na tu scenu, nego da promatramo evo i ovo adventsko božićno vrijeme, taj susret anđela i Gospe. Da kušam njihovu neznatnost, poniznost, vjeru u Božje obećanje, usprkos svemu. Promatram, slušam što govore božanske osobe, otkupimo ljudski rod. Zatim što govore anđeo i naša Gospa. Tu mogu ići na evanđelje, Lukino, prvo poglavlje 26. 38. redak. Kako ću ja začeti kad nemam muža, ne poznajem muža? Sila će te Duha Svetog osjeniti, začećeš sina i nadijenut ćeš mu ime Isus. Jer Bogu ništa nije nemoguće. Evo službenice Gospodnje, neka mi bude po riječi tvojoj. Šta god to podrazumijevalo. Podrazumijevalo je mnogo radosti, ali mnogo žrtve i mnogo patnje. I ostajem tu kogo god treba u tim scenama. Osluškujem te riječi, gledam te scene. Upijam tu malenost. S druge strane, s tim slikama mogu se miješati druge slike svijeta koji okružuje i Gospu i anđela. A to su ljudi koji se među sobom tuku, ubijaju. Srljaju pakao. A onda opet gledam oca, sina i duha kako su u ljubavi. Gledaju možda žalosni taj svijet, a istovremeno radosni. S puninom nade anđela i našu Gospu. Kako spasanje dolazi na tako jednostavan, ljudima nezamisliv način. Evo, i ostajemo s time. Kad dođe kraj ovog razmatranja, kad ostiš da je kraj, treba obaviti razgovor ili sa Presvetim Trojstvom ili sa utjelovljenim Isusom koji je tu začet ili s našom Gospom. O čemu razgovaraš? O onome što u sebi osjećaš i moliš. Sve ono što će ti služiti da što bliže slijediš i nasjeduješ našega Gospodina koji se upravo utjelovi. Kontemplacija koja se nastavlja na ovo Isusovo rođenje. Također i ovdje najprije se zamišlja mjesto. Dakle, Gospa, šta je prethodilo Isusovom rođenju? Pa Gospa je bila u Nazaretu i pošla iz Nazareta. Gotovo 9 mjeseci u blagoslovljenom stanju. Dakle, pred porod. Možemo zamišljati da je sjedila na magarici. Ako ste gledali onaj film Nativity Story, jako lijepo prikazuje te okolnosti. A s njom su Josip, Sveti Ignacije dodaje i sluškinju. Evo, promatram taj put
Koliko je to naporno moglo biti? Preko 100 km. Idu u Betlehem da uplate porez što ga je Cezar nametnuo svim onim zemljama. I promatram taj put, kakav je put, njegovu duljinu, širinu. Ili ravan, ili vodi kroz doline, po obroncima, jezerima. I onda promatram u Betlehemu pećinu rođenja. Kakva je? Ili velika ili malena? Niska ili visoka? Prljava, prašnjava, smradna ili ne? Evo, ostajem tu koliko god treba. Nemojte žuriti. I kad sam došao do te pećine, promatram šta se u njoj događa. Kao u nekom filmu, ali i ja sudjelujem u toj sceni, promatram našu gospu, Josipa. Sluškinju, kaže Ignacije, i malog Isusa poslije poroda. Ja sebe stavljam u tu scenu, pričam s njima. Sveti Ignacije kaže, kao nekakav siromašak, i nevrijedan rob, pitam ih da li im treba ili promatram čemu im treba pomoći, poslužiti. I to činim s najvećom odanošću i poštovanjem. Jer time već Duh Sveti vodi. I to primjenjujem na sebe. Gdje sam dirnut u toj sceni, u toj malenosti, u tom siromaštvu, u toj toplini, u toj hladnoj noći, u ovoj zime, mnogi su u hladnome, po cijelom svijetu. Na kraju, kad mi bude dosta toga, mogu promatrati kako moj gospodin Isus se rađa u najvećem siromaštvu. Kako nakon tolikih napora, nakon gladi i žeđi, nakon žege i studeri, nakon nepravdi i kleveta koje je podnio u svom životu, kako napokon umire na križu. A sve to poradi mene. Dakle, ta beba, njezine noge bit će probodene. Njezinov znoj će se liti za mene. Govorit će riječi samo za moj spasenje. Sve to poradi mene. I kao u prethodnoj kontemplaciji završavam s razgovorom, bilo s Josipom, možda me njegov primjer ovdje privlači, bilo s Gospom, bilo s Isusom tek rođenim. Puštam da mi dijete govori ili tepa ili nešto drugo čini. Bilo da uživam u tome, bilo da ova scena u meni na površinu donosi neke moje otpore ovom načinu na koji se Bog rađa, bilo da sam negdje privučen da više nasjedujem i ljubim Gospodina. Hvala Isus i Marija, dragi slušatelji. Čujemo se u sljedećem trećem danu ovih naših duhovnih vježbi. Ostali nekoliko god treba s onom milošću koja vas je u cijelom danu danas najjače dotakla. I tu budete s Gospodinom. Gospodine, kako život zna boljeti. Gospodine, ne mogu razumjeti. Tuga me lomila, zbog nje sam bjela, tražila čudo, a nisam smjela. Kad ljubav daješ na bezbroj načina, sama sam bila zigdje i koga, ranjena srna bez doma svojega. A ti si uvijek uz mene bio, snagu mi davao, kraj mene bio. Sa tobom mir sam svoj pronašla. Blagošću me svojom I'm
ljubim ja. Kada klonem ti me tješiš, kada plačem ti.